Odlučio sam se zbog toga jer sam već prije 4 godine bio na polovici pravog originalnog španjolskog kamina, polovicu njega, i odlučio sam da ponovo ponoviti to iskustvo. Ja stvarno neopisivo. Znam da je definicija kod očašća pokajničko putovanje u svetom mjestu iz religijskih razloga, da je jedna vrsta molitve. Molitva bi bila i zahvaljivanje, i pohvala, i molitva. Znači, to je jedna vrsta da se odvojimo svijeta, od svake dašnice, da se susretnemo u okruženju prirode i tišine sa Gospodinom i sa sami sobom. Jer znamo da se Gospodin prije važnih odluka ovih povlačuje molitvom. Hvala lijepa, kad vam pomogu napraviti ovo. To bi uzvrdi na pijet.